Ovogodišnji 10. ultramaraton od Vukovara do Dubrovnika za članove biciklističke udruge Brod bio je težak iz razloga što ih je u kontinentalnom dijelu Hrvatske stalno pratila kiša. Tek kad su prošli Liku i prema moru, vremenski uvjeti su se popravili, ali i ovi koji su bili nisu ih zaustavili u njihovom pokušaju kako bi odvezli svih 6 etapa te da za 5,5 dana naprave više od 1000 km. Na cijelom svom putu članovi udruge odali su počast svim hrvatskim braniteljima poginulima u Domovinskom ratu u mjestima u kojima postoji spomen obilježje. Fizički možda najlakše, ali zbog kiše i svega najteže. 3,5 dana kiše, drugi i treći potpuni pljusak, nedostatak odjeće, nismo se baš pripremili na to, netko više, netko manje. Onda 2,5 dana sunca, 35 otprilike stupnjeva u suncu, izgoriš nakon toga svega i malo smrda i bicikli, kiša. Jedini je na svih 10 ultramaratona bio Dubravko Šotola, dok je njegov otac Goran, koji je i predsjednik biciklističke udruge Brod, propustio samo prošlogodišnju vožnju. Tako je ove godine cijelu Hrvatsku na biciklima prošlo 11 članova udruge, a među njima su bila i dva gosta, koji čine ukupnu brojku od njih 13. Tako je prvi put na ovom ultramaratonu nastupio i gost iz Slovenskih Brežica, Dami Zupi, a tu je bio i Alfred Jecel iz Gline. Na ovogodišnjem ultramaratonu još su bili Martina i Josip Koropatnicki, pa Pamela i Damir Holjevac, te Tomislav Obradović, Domagoj Suhi, David Baličević i Matija Nedača, dok je najmlađi među njima Ivan Šotola vozio do Rogoznice. Tamo ga je čekala hrvatska reprezentacija do 23 godine, s kojom je otišao u Delnice na pripreme. Kiša nas je, što kaže, sve potrgala, 4 dana je padala, to nisam vidio u životu svom, stvarno, jako loše vrijeme nas je. Čak nas je na jednom dijelu led pravo, kiša 4 dana i onda 2 dana sunce pržilo da, sa 36 na 38 stupnjeva. Ubilo je sve u nama, što kaže, ali evo, izdržali smo, hvala Bogu, i prošlo je sve ok. Bitno je sam da niko nije ozlijeđen i da niko nije upao ili nešto. Malo je bilo nekih problema tehničkog kod biciklista, ali uspjeli smo to riješiti i popraviti. Ovogodišnji ultramaraton obilježila je kiša u prvoj etapi od Vukovara do Okučana, te drugi dan od Okučana do Zagreba. Treći dan su se vremenske prilike malo smirile, te su od Zagreba do Karlovca imali dobro vrijeme, a onda je uslijedio najgori dio, od Slunja do Korenice. Tu ih je pratila ekstremno jaka kiša, te je bilo nemoguće voziti. Ništa bolje nije bilo niti četvrti dan, kada su ujutro trebali krenuti iz Korenice prema Rogoznici, te ih je loše vrijeme i kiša pratila sve do Gračaca. Nakon toga je vrlo jaka bura brzo posušila cestu, pa se moglo voziti, ali ne s prosječnom brzinom od 30 km na sat, već puno manjom, budući su udari vjetra bili vrlo snažni. Kao i svaki puta Dubra koji je bio naprijed, otprilike stalno, vukao nas je i tako, nekad netko drugi, ali sve u svemu, naravno lakše od traga. Ovo mi je najmanje pripreme sam imao do sada, nisam znao hoću li ići ili ne, otprilike mjesec dana ili 500 km sam odvezao, za razliku od inače bilo puno više. Ali evo, nešto drugo sam, bavio sam se drugim stvarima i tako isto fizičkim, pa mi je vjerojatno pomoglo to, imao sam snage i sve. Jedini veći kvar na ovogodišnjem ultramaratonu od Vukovara do Dubrovnika imao je Matija Nedača iz Orijovca, kojim je kod Ploča otkazao srednji pogon, te je do cilja u Dubrovniku u posljednjoj etapi došao na zamjenskom biciklu. Pa da, bio je već i to pred Zagrebom, sam ja osjetio problem i onda smo u Slunju smo kod jednog čovjeka ošli, našli smo ga, uspjeli smo nešto malo popraviti, riješiti i uspio sam se doći do Ploča, ali zadnju etapu nisam htio voziti, ali stvarno sam vidio da je već dosta oštećen i onda sam posudio drugi bicikl rezervni i onda sam išao s njim. Mogu reći da mi je ovaj treći bio najteži. Ona dva su bila, isto je bilo i vjetra i svega, ali nije bilo tako. Ovdje je vjetar tuko od Vukovara do Dubrovnika, a kiša, led nas je, ne znam, to nisam u životu svom vidio, stvarno, to je bilo pravo teško. Zabilježeno je samo jedno puknuće gume koje je kod Splita imao baš predsjednik udruge Goran Šotola. Međutim, najvažnije je da su članovi biciklističke udruge Brod uz poteškoće oko vremena i u predviđenom roku odradili još jedan ultramaraton.